Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobro mi došli u još jednu našu demokraciju u kojoj ćemo se i danas baviti onom najvažnijom temom u Hrvata, to su naravno parlamentarni izbori. O tome, kao što već i sami znate, i ptice na granama, o tome govorimo već poprilično dugo, pa gotovo godinu i pol dana. Stalno smo u nekim izborima, ali ono na što stavljamo fokus su upravo oni najvažniji izbori, izbori u Hrvata, parlamentarni izbori, jer složit ćete se, nije tako svejedno tko će nas voditi u naredne 4 godine. Stalno apeliramo, stalno upozoravamo, stalno govorimo kako trebamo osim srca u ove izbore uključiti i razum i kako valje itekako biti racionalan i dobro promisliti tko su ti ljudi, tko je ta stranka koja će moći iznijediti sve moguće probleme koje su se, moramo biti i tu potpuno iskreni, poprilično nagomilali, jer evo, prema svim nekakvim očekivanjima očekuje nas ne baš tako sjajna jesen, o ostatku nećemo niti govoriti, pa itekako moramo promisliti o toj ekipi koja će se znati nositi sa svim tim nedaćama i kako iz svega toga izvući najbolje i kako osigurati bolju budućnost za Hrvate, hrvatski narod i naravno za cijelu našu državu. I danas ćemo se baviti tim temama u našoj demokraciji jer imamo i gosta. Evo, i naša demokracija je naravno malo okrenila onaj nekakav naš svakodnevni ritam, ali samo upravo iz razloga kako bi vam neke teme što više približili, kako bi vam približili naravno i kandidate na listama, jednako tako i stranke. Znam da više manje sve pratite, ali nije zgorega čuti još nešto više. I naravno, u narednim danima ćemo o tome, a sada ćemo se obratiti našem gostu, jer moram priznati, ovoga gosta ja po prvi puta ovdje ugošćujem u našoj demokraciji. Dame i gospodo, s nama je danas gospodin Josip Šarić, gradonačelnik Otoka i naravno kandidat Hrvatske demokratske zajednice 5. izborne jedinice i to mjesto broj 11. Dobar vam dan i dobro mi došli. Hvala lijepa, lijep pozdrav vama i gledateljima Vinkovačke televizije. Evo, ja moram priznati, zaista se veselim, po prvi puta ste nam gost ovdje kroz demokraciju, a naravno, evo, ujedno ćemo imati onda malo više prilike i porazgovarati o svim onim temama koje su itekako značajne i bitne našem narodu u posljednje vrijeme i u konačnici, evo, malo bolje predstaviti se za sve naše građane koji nas redovito prate. Ovako, na samom početku, gradonačelnik Otoka, po tome ste nekako najpoznatiji. U politici niste od jučer, s obzirom da smo generacije, onda čovjek može zaista pomisliti, pa da, čini se nekako ono od malena da ste u tim političkim vodama. Ne postaje se tako jednostavno političar kako to neki misle. To vi sigurno najbolje znate. Koliko je godina u politici već? Pa evo, to će biti 30. U stvari, to je već 30 godina. Bome lijepo. Dakle, od 16. prosinca 1989. godine ja sam potpisao pristupnicu Hrvatske demokratske zajednice na osnivačkoj skupštini u Vinkovcima u kinu Crvena zvijezda. Tadašnjim kinu Crvena zvijezda danas više ne postoji. Srušeno je, nažalost, u Domovinskom ratu. I evo, mogu reći, od tada sam aktivno u politici. Nije to baš jednostavno. Očito, evo, sada smo mogli vidjeti evo i različite liste različitih stranaka, tu nekakvu najezdu nekih novih ljudi koji se žele baviti politikom. Pa ja sam sigurna da vi koji imate itekako ovoliko godina iskustva u tom političkom životu, zasigurno možete reći da to baš nije tako jednostavno i da je puno jednostavnije staviti jednu košaricu prekrasnih želja pred ljude, ali onda ona muka tek slijedi. Kako to napraviti? Mislite li da su se mnogi malo zaletili u te političke vode sada? Ja sam se nekad bavio vrlo ozbiljno nogometom, pa u nogometu imate mogućnost da kadrovirate suce, delegate, kvalitetne nogometaše i tako. Mišljen sam da u Hrvatskoj, nažalost, nije dovoljno ja bih rekao, ustrojen sustav kako kadrovirati kvalitetne ljude. Pa eto, tako se događa i u Hrvatskoj i na hrvatskoj političkoj sceni, da uistinu ima zanimljivih ljudi. Naravno, moramo birati riječi. Ali gledajte, mi smo mali narod sa 4 milijuna stanovnika, a imamo, čini mi se, 360 političkih stranaka registriranih. Biće da nešto u tom smislu nije dobro, ili bit će da mi prolazimo nekakav proces, ja bih rekao, filtriranja, pozicioniranja na ljevici, na desnici, u centru ili već gdje se ljudi pokušavaju prepoznati i naći. Nešto baš nije prirodno. Ako jedna Njemačka ima 6 ili 7 ozbiljnih političkih stranaka, ako Sjedinjene Američke Države imaju 2 opcije, demokrate i republikance, a mi kao mali narod, toliko ljudi,
nešto nije dobro, nešto se po meni ne događa tu baš najbolje. Naravno, nije narod kriv. Očito su prevelike ambicije i ovaj sustav, što sam ja rekao, kadroviranja, pozicioniranja, prepoznavanja ljudi, mislim da još nije dobro uređen. Pa iz tog razloga po meni imamo toliko stranaka i toliko kandidata sad na ovim izborima. Upravo tim nekim ambicijama, pa evo, o tom nekakvom naglom porastu ega ćemo također razgovarati malo kroz ovo naše druženje. No vratimo se mi upravo vama i gradu Otoku. Kao gradonačelnik prošli ste sve i svašta. Mnoge situacije su bile gdje vas se nije niti malo mazilo, ali jednostavno čovjek evo, u tom političkom životu se mora ili snaći ili jednostavno dignuti ruke od svega. Vi ste ustrajali u tome. Otok je naš najmlađi grad, dakle, zaista ste prošli puno toga. Prije no što pogledamo i neke prelijepe kadrove vašeg otoka i da vidimo malo što se to dobroga u otoku radi, evo, kako je uopće došlo do toga? Otkud su te bile vaše političke ambicije? Kako ste krenuli? Kako ste stasali? Pa možda, evo, samo za početak, onako, malo ukratko nešto o sebi. Smijete se i hvaliti. Hvala lijepa. Dakle, 89. ušao u politiku, 90. godine otišao u policiju, u specijalnu policiju Tigrovi. Prošao domovinski rat 3 godine na ovom našem području. Bogu hvala, ostao živ i zdrav. 93. godine u travnju mjesecu postao po prvi put načelnik općine sa 25 godina. I evo, do danas sam tu. Ja sam kršćanin, vjerujem u Boga i moja je definicija vrlo jednostavna. Dragi Bog ti da križ, da nosiš onoliki koliko su tvoja jaka pleća. Pa eto, tako sam se ja nekako sve ove godine borio pod navodnicima i pokušavao učiniti prije svega nešto dobro za moj otok i moje Komletince, moj grad, sada grad, koji je postao grad 2006. godine. Ali isto tako pokušavao i borio se svo vrijeme na raznim dužnostima koje sam obnašao, od pomoćnika ministra u poljoprivredi i tako dalje, i za Vukovarsko-srijemsku županiju, odnosno cijelu Slavoniju. Dakle, ako čovjek voli ovo što radi, a ljubav je bila izražena onog trenutka, ponavljam, tog 16. prosinca 89. godine, kad sam potpisao pristupnicu kao mladi student, kad sam htio da sa svim onim domoljubima koji su tada bili spremni krenuti u taj Tuđmanov pokret ondašnji, stvoriti Hrvatsku državu, dao sam se u sve to. I evo, 30 godina, Bogu hvala, umeđu vremenu se i oženio, imam 3 velike djece, Branimira od 27 godina, Bruno od 21 godinu, Petro od 11 godina i tu sam gdje jesam. Ponajprije u mom otoku, jer je otok je moja emocija i moja ljubav i nekakva moja životna misija, ali gledajući svoje evo, dugogodišnje iskustvo, znanje, nogometnim žargonom rečeno odigrane te utakmice, želim se dati, ponuditi ljudima da napravimo još nešto više što možemo napraviti za Slavoniju, za Vukovarsko-srijemsku županiju, za našu 5. izbornu jedinicu. Ja vjerujem da ja tu mogu pomoći puno sa svojim znanjem i iskustvom. I rekao bi, tom energijom i voljom i mojim pristupom. Ima ta energija i volja još uvijek, jel da? Ma naravno, ja sam, mi smo ta dobra generacija, 68. Ja imam volje i energije i ja se ne umaram. Odnosno, kad se umorim, malo odmorim, privremeno idem dalje. I moja poruka uvijek mojim suradnicima, posebno mladim ljudima koji rade sa mnom, nemojte se nikada umarati, uvijek morate imati volje i energije, snage da radite više, bolje, kvalitetnije. Meni su uvijek, evo, na području grada Otoka tijekom Domovinskog rata poginulo je 74 hrvatska branitelja. Ja uzimam vrlo često za primjer 2 mlada čovjeka. Jedan je Mario Rehor iz Zagreba koji je poginio u Otoku kao pripadnik HOS-a sa 17 godina i Mario Ivanković iz Otoka, moj susjed koji je poginio u Otoku sa 19 godina. Ako su ti mladi ljudi bili tada hrabri i odvažni da krenu u stvaranje Hrvatske države, onda ja nemam pravo danas kao čovjek iz te generacije da kažem da sam se umorio, a niti danas moji suradnici, a posebno mladi ljudi, ne bi trebali imati volje za raditi. Naprotiv, ja mislim da tek trebamo raditi.
Pa ja se tu moram složiti s vama, naravno. Evo, vrlo često čujemo što naši gledatelji, dakle, ali u nekakvoj svakodnevnoj komunikaciji, kako smo se poprilično svi zasitili zapravo političara i kako su nam političari nanijeli nekakve velike nevolje, podjele u društvu itd. itd. No, onda istovremeno imam opet, evo, ljude poput vas u nekom svom okruženju gdje se vidi da se naprosto izgara u tom jednom poslu i da još uvijek je kao onaj početak, još uvijek ima te snage i tog ilana, ja bih rekla zaista tog nekog našeg slavonskog prkosa da to sve skupa krene. Kad smo kod Slavonije, evo i vi ste spomenuli, koliko vas ljuti kada čujete da je Slavonije na koljenima, da je Slavonije tmurno, sivo? Je li to zaista tome tako ili nam samo neko hoće evo takvu jednu sliku prilijepiti? Pa ja mislim da je to medijski stvorena jedna prilično nerealna slika. Dakle, mi se moramo složiti po meni s činjenicom da se u Slavoniji ne živi baš najbolje. Ne živi se ni teško. Mi ako bi usporedili svoj standard, način života, uvjete života koje imamo danas unazad sa jedno 20 godina iza nas koji su, dakle, neusporedivo živimo kvalitetnije. Naravno, mi se uspoređujemo sa ljudima kako žive u Zagrebu, sa njihovim standardom, sa njihovim primanjima, sa njihovim plaćama. Kada to uspoređujemo, onda kažemo da u Slavoniji se živi lošije ili teže. Ja bih rekao nešto upravo drugačije. Ja sam 6 godina radio u Zagrebu. Zagrepčani su uvijek zavidili nama kako mi u Slavoniji živimo dobro, jednim lijepim životnim ritmom, polagano, kako i u pjesmi kaže, život teče u laganom ritmu. U Slavoniji se živi ipak danas po meni dobro. Naravno da se može živjeti bolje, naravno da mi trebamo učiniti sve da to bude bolje, ali to je daleko od ovog crvila ili crnila ili sivila koje se želi nama. Naprosto, Slavonci su takvi prkosni, vrijedni, pošteni ljudi koji su to pokazali. Solidarni, iznimno solidarni ljudi, svi Hrvati, ja to držim, i građani Hrvatske, da imamo tu izraženu jednu solidarnost, to smo pokazali u niz prilika. I uvijek kad je najteže. I kad je najteže. Mi smo pokazali u Domovinskom ratu da mi Slavonci, Srijemci koji ovdje živimo, pa eto, mi smo tako neki tihi, mirni ljudi. Kad se dogodilo zlo 1991. godine, tada smo pokazali u stvari da smo najbolji, da smo najorganiziraniji, najsolidarniji, najbolji domoljubi. Sve smo pokazali ono što je trebalo. Ne samo u toj prilici. Mi smo imali prije nekoliko godina poplavu u Posavini, Županjskoj Posavini. Tu smo ponovo pokazali da smo takvi. Mene je posebno radi jedna činjenica. Navešću vam primjer te godine kad se dogodila poplava. Na području otoka je bilo smješteno 2000 ljudi. I to ljudi iz Gunje, Drenovaca, Račinovaca, Rajevog sela, Đurića. Ogroman broj ljudi. 2000 smještenih na 6000 ljudi koji žive u otoku i Komletincima. Svaka obitelj je sudjelovao u tome. Mi smo imali preko 500 mladih volontera koji su radili. Mene je to posjećalo na onu 1991. godinu kad sam ja kao dragovoljac Domovinskog rata sudjelovao u tome kao mlad čovjek, kako smo lijepo odgojili te naše mlade ljude. Kako oni, nitko ih nije zvao. Nisam ih ja zvao kao gradonačelnik da se oni uključe u to, oni su se sami organizirali. Dakle, budimo ponosni na te mlade ljude i dignimo tu glavu, ja bih rekao. Malo nam fali, kao što je danas ovaj tmuran kišovi dan, pa onda smo malo i mi tmurni. Malo nam fali, ja bih rekao, i tog optimizma i tog, što ste rekli, malo prije tog našeg prkosa, šokačkog inata kojeg mi imamo, Slavonci kad treba, dignimo malo glavu gore, borimo se i u ovim izborima izaberimo ljude koji će to moći raditi. Dakle, ljude koji to znaju, koji to imaju iskustva i koji nas neće prevariti. Ja mislim da moje sugrađane, ako to tako mogu reći pojednostavljeno, nisam prevario. Ako sam dobio 7 puta, dakle ja sam gradonačelnik u 7. mandatu, ako sam 7 puta dobio njihovo povjerenje, jer pazite, vrlo je teško dobiti povjerenje u sredini gdje vam živi 6000 ljudi. Ili nešto manje koliko je to danas, nažalost, gdje je oselilo. U odnosu na Zagreb gdje vam živi 1 milijun ljudi, pa vi to možete kompenzirati medijima, nekakvim drugim aktivnostima. Ali se sve zna? U maloj sredini svako svakog zna. Zna se točno gdje je Josip Šarić, što radi, čime se bavi, kakva je njegova obitelj, što je radio prije, što je radio danas. I pazite, u maloj sredini vi morate paziti na svaki detalj. Iznimno je bitno kako se odjevate, kako se ponašate, koga pozdravljate, ne daj Bože nekog ne pozdraviti.
Dakle, trebaš biti normalan čovjek, ali svoje ljude i svoje birače ne možeš prevariti. Pogotovo 7 puta ne. Pa, bome, rijetki se mogu zapravo pohvaliti. Evo. Ispričavam se, 2 gradonačelnika u Hrvatskoj. Naime, ja sam 4,5 mandata bio općinski načelnik, pa onda gradonačelnik od 2006. Gradonačelnik Krka i gradonačelnik Otoka jedini imaju 7 mandata. Evo, ako nas sada prati, pozdravljamo ga. Naravno, kolega. Evo, spomenuli smo zapravo, dakle, jedna mala sredina i to je zapravo, što kažete, na svaki detalj morate paziti. Ja vjerujem da, evo, da više ne pazite, nego da jednostavno, evo, to je dio vašeg života, apsolutno. Ali koliko je to teret u svakodnevnom životu? Koliko vam to nekad predstavlja? Pa gledajte, ako živite tako, onda nije teret. Ako živite tako. Ako vi pokušavate varat svoje sugrađane, onda nešto, to bi vas brzo prepoznali. Ma prepoznali bi to. Dakle, ne bi to bilo 7 puta. Kada smo već se dotaknuli Slavonije o tome zapravo kako nam evo sa ove oporbene strane vrlo često prišivaju te etikete da smo zaista ono pustoš i da nema nigdje nikog. Ja bih predložila našoj režiji. Malo ćemo pokazati jedan kratki film našim gledateljima o tome kako se živi u Otoku, što je grad Otok. Pa evo svi, dragi moji, s obzirom da nas zaista pratite diljem Lijepe naše, a i izvan granica. Nadam se da ćete u narednim minutama uživati, ali mi se brzo vraćamo ovdje u studio. Još je jedna uspješna godina iza nas, a posebno je obilježena velikim infrastrukturnim zahvatima u vrijednosti preko 176 milijuna kuna. Zahvaljujući uspješnoj suradnji s Ministarstvom prometa na čelu s ministrom Olegom Butkovićem i Hrvatskim cestama na čelu s predsjednikom uprave Josipom Škorićem te Županijskom upravom za ceste, u prometnice je uloženo preko 27,5 milijuna kuna. Zbog novo uređenih prometnica i kružnog toka u središtu Otoka, grad je poprimio potpuno novi izgled. Završetkom Šokačke magistrale, Otok je postao najkraća poveznica susjednim općinama sa sjedištem Županije u Vukovaru i najkraći put za tranzitni promet prema autocesti. U suradnji s Hrvatskim vodama na čelu s generalnim direktorom Zoranom Đurokovićem i Vinkovačkim vodovodom i kanalizacijom na čelu s Draženom Milinkovićem ostvarena su znatna ulaganja u vodoopskrbni sustav i odvodnju. Započela je provedba projekta aglomeracije kroz koju će se izgraditi kanalizacijska mreža u Otoku i Komletincima i tako svim građanima omogućiti besplatan priključak na kanalizacijsku mrežu. Također, Otok i Komletinci spojeni su na dugo očekivani regionalni vodovod. Započela i obnova željezničkog kolodvora u Otoku, te uskoro dobivamo moderan i funkcionalan kolodvor. Osim ulaganja koja su ostvarena uspješnom suradnjom s ministarstvima i javnim ustanovama i trgovačkim društvima u vlasništvu države, kao rezultata kvalitetnog rada Gradske uprave i Otočke razvojne agencije, proračun grada za 2019. godinu usvojen je u rekordnom iznosu od 71 milijun 268 tisuća kuna, od čega su 52 milijuna i 300 tisuća kuna vrijednost projekata koji se u 100%-nom iznosu financiraju sredstvima iz europskih fondova. Osobit je napredak vidljiv u razvoju komunalne infrastrukture i društvenog života. Proširena je mreža javne rasvjete na preostale ulice koje ju nisu imale, a u tijeku je modernizacija javne rasvjete kojom se podiže razina komunalne opremljenosti i prelazi na učinkoviti način potrošnje energije, kroz koji će se ušteđena sredstva za javnu rasvjetu preusmjeriti na druge aspekte života građana. Sustavno se radi na uređenju javnih površina Otoka i Komletinaca, o čemu brigu vode djelatnici komunalnog poduzeća Vranjevo i 10 djelatnika zaposlenih u javnim radovima. Osim o komunalnoj kvaliteti, grad Otok svojim godišnjim izdavanjima iz proračuna za sufinanciranje troškova stanovanja i dodjelom potpora korisnicima socijalne skrbi te najugroženim kategorijama stanovništva potvrđuje brigu za svoje sugrađane. Grad provodi niz mjera za djecu i mlade, kao što su organiziranje predškolskog odgoja i predškole,
nabavka udžbenika za sve učenike osnovnih škola, osiguravanje prijevoza učenicima srednjih škola te dodjela stipendija studentima. Povećana je naknada za novorođenu djecu te se grad Otok svrstao među jedinice lokalne samouprave s najvećim izdacima za novorođenu djecu u Republici Hrvatskoj. Projektom rekonstrukcije i dogradnje dječjeg vrtića Pupoljak osiguravamo uvjete za zadovoljenje najmodernijih pedagoških standarda predškolskog odgoja, a kojim se omogućava prihvat najmlađe, odnosno jasličke skupine, i visoko podižemo ljestvicu standarda uređenosti stvaranjem uvjeta za brojne dodatne sadržaje. Grad Otok pobrinuo se da se rad predškolske ustanove Pupoljak neometano odvija u prilagođenim prostorima Otočke osnovne škole. Osim o najmlađima, skrbi se umirovljenicima koji svakodnevno dolaze u dnevni boravak za starije osobe, gdje je osiguran organizirani rad i druženje, a od ove godine i u Komletincima. Također, starim je i nemoćnim građanima Otoka i Komletinaca kroz projekt Želim raditi, želim pomoći, na kućnom pragu osigurana pomoć koju pruža 45 djelatnica koje su u ovom projektu zaposlene tijekom 24 mjeseca. Na dostojanstven se način obilježava obljetnica pogibije zrakoplovaca i hrvatskih branitelja komemoracijom 2. prosinca u Otoku i 4. prosinca u Komletincima. Kvaliteta društvenog života ponajviše se ogleda u postojanju brojnih udruga, klubova, društava i zajednica i važan je segment ukupnog napretka društvene zajednice, te je Gradsko vijeće donijelo odluku o proglašenju Dana udruga grada Otoka. Ulaganjima u njihov rad i prostore u kojima djeluju nastoji se potaknuti daljnji razvoj društvenog života grada, te je tijekom proteklih godinu dana intenzivno ulagano u obnovu nogometnih stadiona u Otoku i Komletincima, uređenje okoliša vatrogasnog doma u Komletincima, a uskoro započinje obnova vatrogasnog doma u Otoku koju zajedno provode DVD Otok i Grad Otok. Otočkim se proljećem obogaćuje kulturni, ali i gospodarski i društveni život grada Otoka. Ove godine i Otočka je kulenijada proslavila svoju punoljetnost, te je već 3. godinu zaredom uspješno održan sajam kulena, koji je stekao reputaciju uspješnog sajma u našoj županiji. Dvorana Doma kulture često je ispunjena glumcima, predstavama i kazališnom publikom, a kruna kazališnih zbivanja ovoga je proljeća bio festival glumca kojemu smo bili domaćini. Osim bogatog društvenog života i komunalne opremljenosti grada, važan preduvjet za ugodan život jest i razvoj poduzetništva i otvaranje radnih mjesta. S ciljem razvoja poduzetništva izgrađen je poduzetnički inkubator, koji je još jedan vid poticanja razvoja poduzetništva i obrtništva kroz izravnu pomoć malim, novoosnovanim poduzećima i poduzetnicima u razvoju, nudeći im opremljen prostor koji zadovoljava osnove za obavljanje bilo koje proizvodno-prerađivačke aktivnosti i savjetodavne usluge u prvim godinama poslovanja. Svoje prve stanare inkubator očekuje u kolovozu. Radi stvaranja poduzetničke klime i poticanja na bavljenje poduzetništvom i daljnjim razvojem poljoprivrede, poduzetnicima i poljoprivrednicima s područja grada izravno su se dodjeljivale potpore za razvoj njihovih gospodarstava i nova zapošljavanja. Kroz
Kruna poticanja razvoja poduzetništva bila je organizacija prve konferencije na temu razvoja poduzetništva za područje Slavonije, Baranje i Srijema. Na inicijativu Grada Otoka, Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta prihvatilo je organizaciju konferencije s ciljem prezentacije poduzetničkih zona 5 slavonskih županija kao potencijalnih investicijskih lokacija i poticajnih mjera za razvoj gospodarstva na jednom mjestu. Konferencija je održana pod pokroviteljstvom predsjednika Vlade Republike Hrvatske, što potvrđuje njezinu važnost i kvalitetnu pripremu. Cilj same konferencije aktivno je promoviranje Slavonije kao privlačnog odredišta za ulaganja, kao i same poduzetničke zone koja je važan dio osiguranja ravnomjernog regionalnog razvoja i zapošljavanja. Primjer dobre prakse i dokaz da se u Slavoniji, pa tako i u Otoku, može uspjeti jest razvoj tvrtke Bijelin Otok d.o.o. koja dalje ulaže u svoj razvoj i otvaranje novih radnih mjesta, od kojih je dio već ostvaren tijekom ovih godinu dana. Još jedan način otvaranja novih radnih mjesta i stvaranja novog sadržaja jest projekt Vrata Spačvanskog bazena, u srcu najveće i najcjelovitije šume hrasta lužnjaka u Europi. Cilj projekta jest unaprijediti valorizaciju prirodne baštine novim turističkim sadržajima, kako bi se unaprijedio društveno-gospodarski razvoj grada Otoka i Vukovarsko-srijemske županije. Započela je izgradnja bioekološko-edukacijskog centra Virovi s hotelskim i ugostiteljskim sadržajima, te provedba ostalih aktivnosti projekta, kao što su nabava brodice na solarni pogon i uređenje biciklističkih i vodenih ruta koje se nadograđuju na poučnu šetnicu koja je već uređena i bilježi svoje prve posjetitelje. Također financirana sredstvima iz europskih fondova. Realizacijom ovog velikog projekta planira se otvaranje minimalno 15 radnih mjesta. Sinkroniziranim i sustavnim radom gradskog vijeća, gradske uprave i gradskih ustanova ostvareni su ovi mnogobrojni projekti. Podignuta komunalna opremljenost grada, organizirani su brojni društveni i kulturni događaji, a stvaraju se uvjeti za osnivanje obitelji, ostanak mladih, otvaranje novih radnih mjesta, te daljnji razvoj Otoka i Komletinaca. Jer sve što radimo, radimo za ljude koji su glavni pokretač našega razvoja. Gospodin Šariću, ja ovdje nisam vidjela ni pustoš, ni sivilo. Ja sam ovdje vidjela jedan veliki poziv za doći i živjeti u Otoku. Ovo je zbada fenomenalno. Pa da, evo, meni je drago. Dakle, ovaj film demantira sve te priče o našem sivom, crnom, teškom životu u Slavoniji. Naravno, uvijek to govorim da može bolje, treba bolje, bit će bolje, ali ne živimo tako loše. Naprotiv, živimo dobro, živimo primjereno ljudskim potrebama, imamo kvalitetne uvjete za život, kvalitetnu infrastrukturu, vidjeli ste odlična radna mjesta. Tvrtka Bijelin u Otoku, to je naš ponos. Dakle, tamo danas radi nešto više od 160 ljudi, najniža plaća je 5.500 kuna. U drvnoj industriji danas prosječna plaća je negdje oko 6.500. Dakle, u drvnoj industriji danas u Slavoniji, u Otoku, imati toliku plaću, takvu plaću, neću reći toliku, takvu plaću, ići biciklom na posao, znači jako puno. Raduje nas posebno činjenica što gospodin Darko Pervan, vrlo uspješan poduzetnik, dakle naš Hrvat koji živi u Švedskoj dugi niz godina, investira dalje. Sada je u pripremi izgradnja još jedne tvornice, investicija je vrijedna nekih 12 milijuna eura, tvornice za spajanje furnira, još novih minimalno 50 radnih mjesta. To je upravo ono što mi potičemo. Naravno, mi smo kao grad stvorili sve uvjete, doslovno možemo reći simbolično naplatili cijenu zemljišta i ostale priključke na infrastrukturu, jer nam je cilj da otvaramo radna mjesta. Ovim primjerom u tvornici Bijelin danas u Otoku od 160 zaposlenih ljudi radi 30 ljudi izvan grada Otoka. Dakle, mi smo
pokazali svojim primjerom da možemo otvarati radna mjesta i da dobivanjem onog statusa grada koje smo dobili 2006. godine, da smo postali uz administrativno središte, da smo postali danas i, evo, na neki način i gospodarsko središte tog dijela. Nas raduje ta činjenica da mi možemo omogućiti i stvoriti radna mjesta i drugim ljudima izvan područja grada Otoka. Svi mi koji smo Slavonci, koji živimo u ovoj našoj županiji, Vukovarsko-srijemskoj, znamo dakle da Otok nije izgledao unazad 20 ili 25 godina tako kako sada izgleda. Ovo smo vidjeli zaista, evo, melem za oči. No, ono što ja bi željela ovdje istaknuti možda, koliko je važan zapravo taj jedan kontinuitet. Vi ste, kažete, 7 mandata u tome, sve je to prošlo kroz vaše ruke, sve je to vaša ekipa, sigurna sam, evo, da su i oni itekako ponosni na sve ovo sada, kad ovako u obliku jednog malog filma mogu pogledati. Pa je li i to jedna poruka, evo, sutra biračima na izborima? Da, ja bih rekao upravo to. Dakle, niz sredina u našoj županiji gdje su se često mijenjale na razini općine ili grada, načelnici, gradonačelnici, nisu uspjeli ostvariti ovakve rezultate. Iznimno je bitan taj kontinuitet. Vi ne možete u 4 godine, sad ćemo to preslikati na razinu države, dakle cijele Hrvatske, ne možete vi u 4 godine ostvariti sve one zacrtane projekte, programe, planove što želite napraviti. Minimalno je negdje po meni bar 2 mandata da velike projekte, velike procese koje morate pokrenuti da ih možete realizirati. Naravno, time je moja i poruka da aktualnoj vladi, aktualnom predsjedniku vlade, gospodinu Plenkoviću, koji je uistinu evropski političar, koji se dokazao, kojeg evropska i svjetska javnost uvažava, cijeni, koji, da to kažem onako pojednostavljeno, razgovara sa svim čelnicima evropskih država, kao danas nas dvoje, i bliže kontakte ima. Dakle, ljude koji imaju taj kontinuitet, po meni trebamo im dati ponovo potporu. Ja moram priznati da i ja i procjenjujem da to naši građani, Hrvatice i Hrvati, svi građani Hrvatske ipak znaju prepoznati. Dakle, ako bi stavljali u odnos kvalitete i ono što se nudi na ovim izborima od gospodina Plenkovića i gospodina Bernardića, kao dva moguća premijera, mislim da su svi argumenti na strani gospodina Plenkovića. Ja mislim da to uopće nije niti mjerljivo, niti usporedivo. No, evo, i prije ove emisije, ono o čemu smo razgovarali zapravo, gdje mi možda kao mediji smo dosta pogriješili, i to već sam u nekoliko navrata govorila, upravo što, evo, možda nismo često ili barem ne dovoljno često upravo prikazivali ovakve dobre priče kojih ima u Slavoniji, ne samo u Slavoniji, nego naravno u cijeloj Hrvatskoj, i što smo možda dopustili upravo, evo, oporbenoj struji da možda nekad ima priliku govoriti zapravo o nekakvim negativnostima, pa u konačnici evo i svoju kampanju graditi na nekim negativnostima, jer nemaju svoj program, ali mi smo, kažem, možda pogriješili što upravo nismo puno više govorili o pozitivnim stvarima, pa evo, nadam se da ćemo to onda moći ispraviti u sljedećim godinama. Ali, evo, kažem ovako nešto zaista je divno, pohvalno vidjeti, i još jedno zbilja treba naglasiti upravo koliko je važno zapravo taj kontinuirani rad. Dakle, ništa se ne može dogoditi, kao što ste rekli, u 3 godine, 4 godine. Da. Možete tek pokrenuti nekakve procese, ali zapravo, evo. Pa, kroz ovaj film se provlači vrlo bitna činjenica. Dakle, mi smo sve ovo što smo napravili, zahvaljujući ovom kontinuitetu i pravo je ekipi ljudi koja se godinama tamo... To treba pohvaliti. Koja se godinama tamo stvarala i gradila. Ja sam taj dirigent. Ja sam taj koji dirigira tim, ja bih rekao, dobro uhodanim i organiziranim orkestrom. To su ljudi koji su danas samostalni pojedinci, koji su odlični, koji su jaki, koji se ne boje sukobljavanja, ne boje rješavanja problema, i to je najvažnije. Ja sam se tako nekako učio u politici, tako pokušavam to prenijeti i na njih. To je rezultiralo time da smo mi naš proračun, to je vrlo važno reći, nas slušaju i gledaju diljem Hrvatske, a evo posebno u našoj 5. izbornoj jedinici, mi smo proračun 5 puta povećali u prošloj godini. Mi smo povukli 58 milijuna kuna iz evropskih fondova. Naš je proračun bio 17 milijuna kuna, prošlu godinu je bio 71 milijun kuna.
To je 5 puta povećanje. To bi vam značilo kao da vam grad Zagreb poveća svoj proračun sa 7,5 milijardi puta 5. To se nije dogodilo. Dakle, ima još ovakvih uspješnih sredina koje, nažalost, upravo što ste rekli, mediji možda ne dovoljno to pokazuju. Dakle, po meni, mediji trebaju biti objektivni, pokazati sve ono što je dobro i ono što nije dobro, jeli? Odnosno ono što je loše. Uloga medija, ja se tu zahvaljujem ponajprije i Vinkovačkoj televiziji, lokalnim televizijama koji imaju taj pristup da gledaju informirati građane upravo onako kako treba. Bez ikakvih uljepšavanja ili narušavanja nekakve situacije ili nekakve činjenice ili nekakvog problema. Ako se slažete, ja bih pozvala naše gledatelje, s obzirom da je ova emisija poznata po tome što gledatelji izravno sudjeluju u našim emisijama, pa ćemo to učiniti i ovoga puta. 064 530 200. Dragi moji, naše telefonske veze su potpuno otvorene u ovim trenucima. Ja vas pozivam. S nama danas u studiju je gospodin Josip Šarić, gradonačelnik Otoka, ali ono što je važno napomenuti u ovome trenutku je kako je to kandidat Hrvatske demokratske zajednice, 5. izborne jedinice, i to broj 11. 064 530 200, naravno i telefonske veze sa Njemačkom i Austrijom, dobro znane, pridružite nam se jer evo želimo čuti što vi mislite, evo prije svega i o ovome što ste vidjeli malo prije, ali ponešto i o našem gostu s obzirom da, kako to volimo naglasiti, evo dolaze nam ovdje političari koji nisu nepoznati javnosti i nisu poznati sa ovom uskom krugu naših gledatelja, nego uistinu prepoznaju vas diljem lijepe naše. Nije ni čudo 30 godina na politici. Mislim kako možemo već uključiti naše telefone da imamo nekog na našoj liniji. Halo, čujemo li se? Halo? Halo? Lijepi pozdrav, dobrodošli. Lijepi pozdrav vama na VTV-u. Pa hvala vam lijepa, tko je to s nama? A, evo ovako, ja sam, zovem iz Otoka, mislim, javljam se iz Otoka, ja sam Ante Jurić. Pa lijepi vam pozdrav. Evo, drago mi je. Pozdrav vama i vašem gostu. Hvala vam lijepa. Slušamo vas. Pa evo šta reći o gradonačelniku grada Otoka. Pretvorila sam se u uho. Slušamo. Evo ovako. Ja ću vam reći iskreno, često i pošteno. To je jedan pravi čovjek. To je čovjek iz našega sredine koji je okupio jedan veliki mladi tim oko sebe već dugo godina koji ostvaruju jako zapažene pozitivne rezultate, a normalno za dobrit grad Otoka i napomenit ću naselja Komletinci. Točno. A što se tiče, pratim vašu emisiju sada, malo ću mu dati jednu negativnu ocjenu. O čemu se radi? Radi se o tome, onaj njegov nogomet. Pa nemoj, Josipe, više nogomet igrat, objasni kako ti si završio u gipsu. Mislim, ja to ne mogu da ne kažem. Nećemo se onda baviti sportom, nikako. Ne, samo bavi drugim stvarima, a sportom više ne. On je više stariji, zato on će vama sve objasniti. Ali što se tiče gospodina Josipa Šarića, a ono gospodin, ajmo to malo i zanemariti, on je čovjek iz naroda. Jednostavno, svako dobro, svaka čast, osobno sam se predstavio i ne samo ja, nego puno nas, Otočana, Komletinčana i naša istočna Slavonija, Srijem, pa idemo dalje, čitava Hrvatska, čuli su za njega, pa neka svi kažu svoje. Ja sam sigurna, evo, kako će se naši građani iz najmlađeg grada u Hrvata javljati. A vama hvala lijepa. Zahvaljujemo na savjetu koji ste dali. Dakle, sport ni pod razno, eventualno neki šah, ali neka se čovjek drži politike. Jel' tako? Šah i on sjeverni južni pol. Dovoljno, dovoljno. Sudeći po ostalim aktivnostima. Hvala vam lijepa. Evo, drago mi da ste imali prvi poziv upravo iz Otoka, iako moram priznati ima dosta naših gledatelja koji nam se upravo javljaju iz Otoka, pa mi je evo drago da je to ovako otvoreno. Sportom se bavite, to svi rekreativno, naravno, ali vas vole vas vidjeti na sportskim terenima. Pa nekad ne završi to baš dobro. Naime, jedan trenutak, evo,
intime podijelit ću sa javnošću. Ovako, ja sam prebolio karcinom prije 2 godine i vjerojatno nakon tih silnih zračenja i svega toga imam problem sa čvrstoćom kostiju i na jednoj nogometnoj utakmici, odnosno jednoj rekreativnoj utakmici sa mladim dečkima iz Otoka, slomio sam oba dvije ruke. Tako da, evo, hvala Anti na ovom podsjećanju i okačio sam kopačke oklin, nije to više za mene. Dobro, držat ćemo se onda, evo, upravo ovako političkih tema, jer to zaista ste se dokazali u tome. A ja ću i dalje pozvati naše gledatelje 064 530 200. Telefoni su nam otvoreni i vjerujem kako ćemo imati vrlo brzo nekoga na našim linijama. Strpljenja, naravno, na našim vezama, to bi voljela svakako od vas, ali znate već neka naša pravila. 064, linije su otvorene, evo, dok mi čekamo uključenje u naš studio. Gospodine Šariću, evo kažem, kao što sam rekla, očekujemo naravno da će se i ostali građani Otoka javiti prije svega, jer evo, možda nisu imali prilike ovako vas izravno nešto pitati, barem ne ovako javno, pa će možda ovo biti jedan poseban izazov. Spomenula sam u razgovoru prije ovoga, dakle, oporbu i zapravo koliko zapravo, evo, sa koliko se u ovoj kampanji zapravo izlazi nekako na vidjelo to jedno njihovo neiskustvo, jedno neznanje i zapravo neimanje programa. Ali ovdje ću se zaustaviti jer čujem dimi zvone naši gledatelji na telefonima, pa ćemo ipak dati priliku i njima, jer evo, 17:44 minuta naše demokracije, dragi moji, vrijeme prolazi brzo kad ste u dobrom društvu, ali znamo mi kako to ide. Halo, imamo li koga na vezi? Imamo, dobar dan. Dobar dan želim. Slušamo vas. Zovem iz Otoka. Evo, kao što sam rekla, bravo. Evo, pozdravio bi vas u Vinkovačkoj televiziji, vašu i našu televiziju, i pozdravio bi gospodina gradonačelnika Šarića. Hvala vam lijepa. Da. Pa evo, ništa, samo bi spomenio da Otok, kao Otok od postanka kako je postao grad i kao općina, je postigao velike uspjehe, a to zahvaljujući načelniku Šariću i njegovoj ekipi koja zdušno s njim radi na boljetku Otoka i Komletinaca kao ta dva mjesta. Dokaz tomu su razni projekti i briga za socijalnu skrb građana Otoka i Komletinaca, a ne znam da li bi mogu trebao spominjati projekte koji su ostvareni. Bilo ih je podosta koliko smo vidjeli. Tako je, da. Samo da napomenem, projekti koji su spomenuti, možda bi načelnik nije spomenuo, aglomeracija kao najveći projekt u gradu Otoku, ne bi bilo da gradonačelnik sa svojom ekipom nije ostvario uvjete izgradnjom pročistača koji se nalazi na prostoru između Otoka i Komletinaca, koji ima kapacitete da sva tri mjesta, čak i privlaku, da pročišćava naše otpadne kanalizacijske vode. Također, i spomenuo bi projekt Virove, koji isto tako ne bi bili ostvarivi da nije trudom i mukom razvojne agencije i gradonačelnika ekipe ostvareno da se to zemljište koje je pripadalo državi da pripadne gradu Otoku, jer toga je to i počelo da se može ostvariti. Također bi naglasio, još neću dugo, također bi naglasio da i otvaranje radne mjesta u zoni Otok između Otoka i Komletinaca isto ne bi bilo moguće da nije prije svih tih dolazaka i Furnira i sadašnjeg Bjelina i ostalih subjekata, ne bi bilo moguće da nije bilo da nisu ostvareni uvjeti u zoni, to je dovedena je sva infrastruktura u zonu Otok Komletinci, tako da su i naravno da se tim subjektima išlo i povoljno u prodaju zemljišta, naravno morali su tamo otvarati radna mjesta. Tako da i tim, i to je gradonačelnik grada Otoka potencirao sa svojom, naravno, uvijek sa svojom ekipom. Tu ima
dosta mladi ljudi u ekipi, a i eto stariji. Evo, hvala vam lijepa, drago mi da ste spomenuli. Malo sam bio dugačak, ali evo, mogao bi još, ali evo, dao bi drugima prijeliti. Da možete još. To mi je drago da još uvijek možete govoriti o svemu ovome što je vrlo pozitivno. Pa evo, pitajte nešto ako vas još da... Sad ćemo mi i dalje ispitivati gospodina Šarića. Vama hvala lijepa na vašem javljenju. I evo, ovo je dobro čuti. Zaista kada imate ekipu oko sebe koje vjerujete, s kojima radite, s kojim stvarate zapravo sve ovo što ste mogli i imali prilike vidjeti u ovome filmu. Nije li to onda samo jedan poziv svim našim građanima da ovoga puta iziđu na izbore i da zaista... racionalno odaberu one ljude koji znaju, koji mogu i koji evo ovakve lijepe slike žele preslikati na cijelu Slavoniju. Pa upravo tako. Dakle, evo, ja moram priznati kao 11. na našoj izbornoj listi. Upravo tražim povjerenje od naših sugrađana s područja cijele županije, posebno ovog županjskog dijela koji nemaju svog kandidata, da ono što smo napravili dobro u Otoku, baš kao što ste rekli, da to napravim i u drugim sredinama, u cijeloj našoj izbornoj jedinici. Dakle, moja osobna iskaznica su moji rezultati u Otoku, odnosno rezultati mog tima. Ja u izbore idem sa osobnom iskaznicom u kojem govorim što sam napravio. I želja mi je da uistinu to preslikamo i u druge sredine. Ja imam ambiciju i pokušat ću učiniti kroz sabor kao saborski zastupnik da ojačamo naše općine, da ojačamo naše gradove, da shvatimo da teret administracije, birokracije nije u malim općinama i gradovima, već je u velikim ministarstvima i tako dalje. I tu će se, vidjeli ste u programu HDZ-a, ići će se na smanjenje broja ministarstava, agencija, broja zaposlenih ljudi. Tu vam je taj problem birokracije o kojem mi govorimo. Ne u općini Gunja ili općini Drenovci i Vrbanja gdje radi 4, 5, 6 ljudi u konačnici. Ja to gledam ovako kao čovjek koji dugo radi ovaj posao. Ti ljudi imaju pravo da plate svoje ljude jer se oni plaćaju iz poreza kojeg oni plaćaju. Gunjanci, Vrbanjci, Drenovčani, Štitarci gdje sam sinoć bio. Ne trebamo gasiti te male općine, ne trebamo se s time opterećivati. To u javnosti stalno se plasira kao teret. Ne. Ako ugasimo općinu Nijemcu i općinu Gunja, ugasit ćemo matični ured, ugasit ćemo poštu, ugasit ćemo ostale službe koje rade, kakvu šaljemo poruku našim ljudima koji žive tamo? Nacionalni interes Hrvatske države mora biti jaka granica, napučena granica. Mi moramo razmišljati, tražiti načine kako ćemo naseljavati ljude u ove prostore, a ne slati poruku da ukidanje malih općina da ćemo mi nešto dobiti. To za Hrvatsku državu nije ništa. To je u financijskom smislu premalo i teret administracije nije tu. Ja ću sad reći jednu činjenicu. Ja sam aktivan u udruzi gradova Hrvatske. Grad Zagreb ima 2500 zaposlenih ljudi. Sve općine, svi gradovi, sve županije u Hrvatskoj imaju 3000. Dakle, tu su te relacije. U ministarstvima radi preveliki broj ljudi. Imamo preveliki broj agencija. Premijer Plenković je najavio smanjivanje broja ministarstava, agencija, broja zaposlenih ljudi. Tu trebamo ušparati, kako to mi volimo reći, i tu je ta birokracija i preveliki zaposleni broj ljudi. A ne u našim malim općinama. Moramo voditi računa o ovom prostoru, posebno naš ovaj prostor koji je doživio domovinski rat i stradanja. Ako ukinemo te male općine, poslaćemo lošu poruku ljudima koji tamo žive. I ovako smo suočeni s činjenicom da tamo su, nažalost, uglavnom i u većem dijelu staračka domaćinstva, da mladi ljudi odlaze. Ako ćemo učiniti ovo, tek tada šaljemo lošu poruku. Zato je moj moto, evo i slogan, snažne i dobre funkcionalne općine i gradovi, i želim svoje iskustva i svoje iskustvo grada Otoka preslikati na druge sredine zajedno sa mojim kolegama. Mi imamo odlične i načelnike i gradonačelnike, ljude koji to rade, jer to vole, jer se trude da nešto naprave u svojim sredinama. Ali moramo dati priliku da im pomognemo izravno. Ja trebam biti njihov lobist u Zagrebu za sve one probleme koji oni imaju. I evo, fokus moje kampanje će biti upravo na tome. Pa vi imate legitimitet govoriti upravo o tome, da. A evo, dakle, moja osobna iskaznica u ovim izborima su upravo ovi rezultati i ovaj film koji smo sada vidjeli.
I sigurno sam kako vam, evo, možda pojedini načelnici, gradonačelnici, evo, možda nekad i zavide na svemu ovome, ali očito je tajna u tome, ono, dugovječan načelnik pa gradonačelnik, pa ipak, evo, kažem, još jednom želim naglasiti koliko je važno zapravo, evo, imati kontinuiranu jednu priču, jednu politiku, onda možete stvari od ideje do realizacije dovesti poput vas. Idemo malo na ove teme koje svakako zainteresirati će sigurno još više našu javnost, jer, naravno, evo, želimo uključiti i što više naših sugrađana na telefonskim vezama. Nije tajna da je bilo nekakvih nesuglasica unutar Hrvatske demokratske zajednice. To se evo moglo već vidjeti od izbora za Europski parlament pa preko predsjedničkih izbora, pa onda je to nekako sve skupa kulminiralo na unutarstranačkim izborima. Čini se kako su sad stvari došle na svoje. Je li tome tako ili je to samo evo nešto prividno? Pa upravo činjenica da danas mi na listi imamo protukandidate koji su bili Andreju Plenkoviću i njegovom timu, protukandidate Miru Kovača, Davora Ivu Štira. Culej? Moj prijatelj Culej je dobar čovjek, ali evo, neću reći Culeja, ali ostalih ljudi koji su bili, uvjetno rečeno, dakle, Hrvatska demokratska zajednica je prva stranka koja je provela pravi demokratski proces izbora predsjednika, zamjenika i 4 potpredsjednika. To nijedna politička stranka nije u Hrvatskoj do sada napravila. Andrej Plenković je pokazao nakon pobjede da je velik, je li? I poslao je poruku. Dakle, on je uključio sve svoje protukandidate i pokazao što on voli govoriti, da je uključiv čovjek i da zajedno to trebamo nositi. Jer po meni je jedini jamac stabilne, sigurne Hrvatske HDZ, Hrvatska demokratska zajednica. Dok s druge strane, kad pogledate, usporedit ću sa formiranjem liste SDP-a, Davor Bernardić je sve, pod navodnicima, kako mi to volimo reći, kapitalce, maknuo od sebe, stavio neke nove anonimne ljude. Dakle, na primjeru Andreja Plenkovića, na ovom potezu što je napravio poruci uključivosti, poslao je snažnu poruku ne samo članovima Hrvatske demokratske zajednice. Iako smo mi najjača politička stranka u Hrvatskoj, najbrojnija, ima nas preko 200.000, poslao je poruku svim simpatizerima, svim onim ljudima koji danas, i ja želim potaknuti ljude na razmišljanje, koji danas razmišljaju da li je Andrej Plenković dobar odabir. Je, ovdje je baš pokazao na svojoj stranci da je uključiv, da je uključio one ljude koji su mu bili protukandidati, da su s njim zajedno u njegovom timu danas. To je snažna poruka ne samo za članove Hrvatske demokratske zajednice, već za cjelokupnu javnost. Imamo još ovdje komentirati što šta, ali čini mi se kako imamo gledatelja na telefonskoj vezi 064 530 200. Znam da ste poprilično strpljivi. Halo, čujemo li se? Čujemo se, dobar dan. Dobar dan želim. U demokraciji. Pozdrav vama i pogotovo pozdrav vašem cijenjenom gostu u studiju, našem gradonačelniku Josipu Šariću. Hvala vam lijepa. Perica Mikulić je pri telefonu, predsjednik nogometnog kluba Slavonac Komletinci. Opa, lijepo, izvolite. Pa evo ništa, samo bi, pa da ne kažem sad, da ne budem bezobrazan ako kažem da bi malo šire otvorio oči za vezano za gospodina Josipa Šarića i njegov rad. Naime, Komletinci su debelo ispred, to je stoje iza gospodina Josipa Šarića, ali tu ima dosta stvari koje nisu spomenute ili su se samo dodirnule onako površinski. Ja bih danas rekao da društveni život, pogotovo u Komletincima, gospodarski život ste već spomenuli na području grada otoka. Mislim da je premalo spomenut društveni život na ovom području. Vam imamo sada situaciju gdje nam je gospodin gradonačelnik naš, mi iz ovog područja, volimo reći naš Šaro, omogućio da sve udruge na području grada otoka i području naselja Komletinci, kako oni kažu, mada su mi još uvijek nekad malo onako pazimo kad to izgovaramo, žive zaista dobro. Žive zaista dobro, omogućen je izuzetno kvalitetan društveni život. Tu se nisu dotaknuli ribiči. Mi danas imamo motoklub koji je vjerojatno na široko jedan od najuređenijih vezano i kad govorimo o njihovim objektima i prostorima koji im je dano na raspolaganje.
stadion u Komletincima koji sjaj punim sjajem i zasjajit će tek u dogledno vrijeme. Ja se nadam da kad se ova situacija malo smiri, mislim da se malo promovira uopće u medijima ono što se radi na ovom području, ali evo slika je rekla više od 1000 riječi i mislim da svako ko nije progledao do danas, da će danas progledati, progleda ovu emisiju i reći da je upravo to taj čovjek koji zaslužuje naše povjerenje, kao i Hrvatska demokratska zajednica. I ovim putem želim dati podršku ispred nogometnog kluba Slavonac Komletinci gospodinu Šariću, a nadam se da će našim stopama ići i svi sa ove pete izborne jedinice. Evo, toliko. Evo, hvala vam lijepa. Zahvaljujem na vašem javljenju. U puno toga se ovdje možemo složiti. Nažalost, evo, premalo imamo vremena kroz ovu našu današnju emisiju zapravo spomenuti evo, sve ova lijepa druženja, udruge, mlade koji se okupljaju i drago mi je da ste nam i vi dobro došli kao jedan podsjetnik, ali u konačnici evo, samo ste potvrdili ono o čemu sam pričala, da premalo govorimo o dobrim stvarima. A ja sad s ovog mjesta, evo, ukoliko ću se zadržati na Vinkovačkoj televiziji, obećam kako ćemo poraditi itekako na tome onda u nekom narednom periodu. Evo, dobro čuti malo još nakon dodatnog vjetra u leđa, je li tako? Pa evo što je Perica rekao, to su činjenice. Dakle, nije on uljepšavao situaciju, ukratko u nekoliko rečenica nije ni mogao reći sve ono što smo uistinu mi napravili, ali taj društveni život o kojem je on govorio i naše udruge, to je upravo bogatstvo. To je ta poruka koju, sad ću ponovo reći, premijer Andrej Plenković šalje poruku uključivosti. Ja to šaljem na mojoj lokalnoj razini sve ove godine. U tim udrugama, naravno da ima HDZ-ovaca, ali ima vam puno ljudi koji niti zanima politika, niti su članovi ni HDZ-a, možda niti jedne političke stranke, i SDP-a i drugih stranaka, to je nevažno. Dakle, ti ljudi kroz taj svoj društveni rad sebe ugrađuju i čine taj otočki mozaik lijepim takav kakav je. Dakle, ja ponavljam, ja sam samo držim dobar dirigent, a sve ovo je jedna predivna filharmonija koja svako zna se što treba raditi u i što treba svirati. Puno je tu bilo rada dok ste došli do tog dirigenta, ali evo, nećemo onda o svemu tome, ali dobro, dobro se nosite za sada s tim. Kroz ovih 7 mandata vidjet ćemo što će biti poslije. Vratimo se mi ovoj priči unutar stranačkih izbora i o tome kolika je veličina zapravo Andreju Plenkoviću, koji evo zaista sada pokazao još jednom tu svoju širinu. Mnogi gledatelji koji nam se javljaju kroz emisiju ne gledaju to tako. Što vi mislite, evo, sigurno sam, kako ste osobno i razgovarali i sa Mirom Kovačem, mi smo ovdje u studiju razgovarali sa Stivom Culejom o svemu tome i sa Davorom Štirom. Je se osjeća sad jedan pomirbeni ton? Je se ide sada onom zajedničkom snagom zapravo koju HDZ ima naprijed? Dakle, to mogu reći kao pomoćnik glavnog tajnika HDZ-a. Obnašam tu dužnost za 5 slavonskih županija i Bjelovarsko-Bilogorsku, odnosno Sisačko-Moslovačku. I te kako se osjeća taj jedan pomirbeni duh i ta jedna energija, to raspoloženje. I nekako na zadnjem središnjem odboru svima je laknulo kad se to dogodilo. Taj istup i Davora Štira i Mire Kovača, ali prije njih poruka predsjednika Plenkovića da ih poziva u tim da to radimo zajedno. Dakle, nekako svima nama je, ja sam pripadao i pripadam timu Andreja Plenkovića, ali uvažavam, ovo su moji i kolege i suradnici, dugi niz godina i Kovač i gospodin Štir. Znamo se dugo godina, ja sam obnašao razne dužnosti unutar Hrvatske demokratske zajednice. Znam te ljude, to su dobri i kvalitetni ljudi, ali u ovog trenutka je Andrej Plenković kvalitetniji. I još je pokazao tu svoju jednu dodatnu kvalitetu tim činom što je pozvao te ljude da to idemo raditi zajedno. Dakle, jako dobra je ta atmosfera unutar Hrvatske demokratske zajednice i ona je neminovna za izbore. Gledajte, mi smo, biti HDZ-ovac kakvi smo mi koji smo od početka, od osnivanja, ja sam i utemeljitelj Hrvatske demokratske zajednice na ovom prostoru i dragovoljac Domovinskog rata, mi HDZ nosimo u srcu. Nama je HDZ jedna duboka emocija. Meni HDZ nije puko bavljenje politikom, ali nisam ograničen na ljude iz HDZ-a. Ja ostvarujem svoje politička promišljanja kroz HDZ, ali sam kao čovjek i inače kao vjerni kršćanin otvoren prema svim drugim ljudima koji gledaju dobro namjerno i žele dobro u ovoj zemlji. Tako da
Ta dobra energija koju sada imamo, ja vjerujem da će biti presudna na ovim izborima, da će premijer Plenković sadašnji ponovo biti mandatar, da će pozvati sve one koji to osjećaju i žele da stvorimo zajedničku vladu, vladu za dobro hrvatskog čovjeka od Slavonije do Dubrovnika i Konavala, koji žele da Hrvatska ide kako je krenula naprijed. A uistinu su podaci takvi ove vlade Andreja Plenkovića u smislu rezultata iznimno kvalitetni. Evo, treba biti, ja mogu biti subjektivan kao čovjek iz HDZ-a, ali kad stavimo to danas sve na papir, kada pogledamo ovu situaciju koju smo imali primjerice sa koronavirusom, koji je, evo, jučer, prekjučer se ponovo vratio, iskreno se nadamo i ne daj Bože da se to zakomplicira više, ali kad pogledamo rezultate našeg nacionalnog stožera, odnosno hrvatske vlade koja je time upravljala, itekako možemo biti zadovoljni. U trenutku kada je trebalo pokazati ozbiljnost i odgovornost, Andrej Plenković je to kao premijer učinio, stavio u prvi plan interes zdravlje, životi naših sugrađana. Rezultati su borbe sa koronavirusom itekako dobre. Nama to priznaje cijeli svijet. Imamo situaciju u Španjolska, Italija u neposrednoj blizini, pa vidimo kako to izgledalo tamo kod njih. Ali ne cijeli svijet, ali ne priznaje Davor Bernardić. Ok, evo, ja to razumijem. Da ne priznaje i nije ni očekivati da Davor Bernardić priznaje. Važno je da to razumiju i prihvaće i priznaju hrvatski građani i birači koji će to prepoznati samo. Ali ne samo u situaciji kad sam spomenuo koronu. U teškom trenutku hrvatska vlada je napravila jedan potez koji, ja sam 30 godina u politici, ni jednom vlada nije napravila, da je u trenutku krize osigurala plaću za sve zaposlene ljude. Gledajte, sačuvala gospodarstvo, sačuvala radna mjesta, osigurala tim ljudima plaću, jer niz poduzetnika, naših gospodarstvenika, ne bi mogao isplatiti tu plaću, da iz proračuna plaćali plaće našim sugrađanima. Mislim da je to uistinu hvale vrijedno, da je to potez odgovornog političara, prije svega Andreja Plenkovića kao premijera, ali evo sad i našeg Zdravka Marića kao ministra financija koji je prvi na našoj izbornoj jedinici, dakle cijelog tima ljudi koji o tome procjenjivaju i odlučio. Da, idemo učiniti sve ovog trenutka da sačuvamo zdravlje i živote ljudi i gospodarstvo, odnosno radna mjesta. I mislim da to ne smijemo zaboraviti. Svi smo mi s nestrpljenjem očekivali onaj datum u mjesecu i čekali hoće li ta plaćica sjesti na naše račune i zaista smo evo svi odahnuli kada se to uistinu i dogodilo, ali ne smijemo ni pomisliti što bi bilo kad bi evo na tim mjestima sjedili upravo neki koji danas kažu da vlada nije odradila svoj posao dobro kada je koronavirus u pitanju. Možda ćemo evo imati mrvicu vremena i zato imamo još toliko još imamo pitanja. Pričali smo o Mirikovaću, Štiru, Culeju, nismo se dotaknuli Ivana Penave. Zašto se tu nije moglo napraviti nekako drugačije rješenje? Je li to bilo isključiva volja Ivana Penave da izađe iz Hrvatske demokratske zajednice i što vi mislite, evo ovako, u nekom razgovoru između nas dvije i cijele nacije, je li to bio njegov dobar potez? To nije bio dobar njegov potez. To prije svega nije dobar potez prema gradu Vukovaru. Ivana Penavu privatno poštujem kao čovjeka. Mi smo u vrlo korektnom privatnom odnosu i to ćemo sačuvati jer politika je jedno, a privatni život je nešto drugo. Međutim, treba reći važnu činjenicu. Ivan Penava, da nije bio gradonačelnik Vukovara, hrvatska javnost ne bi znala za tog mladog političara. Da je to bio političar iz bilo kojeg drugog grada, Našica, Otoka, da ne uspoređujem bilo koga drugog, ne bi se čulo za Ivana Penavu tako. I Ivan Penava je izgradio svoju karijeru na Vukovaru. Taj potez izlaska iz HDZ-a nije pomogao gradu Vukovaru, nije pomogao problemima grada Vukovara, ali gledajte, to je njegov osobni čin, treba to poštivati, to je legitimno, on je otišao u domovinski pokret, on je kandidat, on će vidjeti na ovim izborima koliko uistinu ljudi cijene njegov rad i uvažavaju i respektiraju i poštuju taj potez što je napravio izlaska iz Hrvatske demokratske zajednice. Ja mislim da mu rezultati neće biti baš posebno... Evo imamo
imamo puno gledatelja zapravo koji nam se javljaju, koji su Vukovarci i koji evo, itekako jako dobro percipiraju sve ono što se događa u Vukovaru, pa i to da zapravo grad Vukovar danas izgleda tako kako izgleda, prekrasno i divno, neprepoznatljivo, upravo zahvaljujući svemu onome što je vlada učinila za njega. Zašto to Ivan Penava evo, nije želio nikad onako javno priznati i reći javno da, evo, takav je zato što je to vlada pomogla, a ne on osobno. Ja vam mogu reći razmišljanje mojih kolega općinskih načelnika i gradonačelnika da mi poštujemo iznimno Vukovar. Ja sam daleko od toga, naravno. I ulazio u Vukovar i radio neke stvari. Mi svi poštujemo Vukovar. Drago nam je da hrvatska vlada tako brine o Vukovaru, ali mi se osjećamo u jednom smislu da mi Vukovarci to ne zamjere, da se puno više ulaže u Vukovar nego recimo u Vinkovce, u Otok, u Županju ili bilo koju drugu sredinu. Pa evo, upravo to, dakle, a mogu se dio sredstava umjesto u Vukovar, ne znam, u Lipik, u Pakracu, ne znam, evo sad, dakle, ima takvih mjesta diljem Lijepe naše gdje se... Dakle, ovog trenutka, hrvatska vlada je u mandatu ove vlade 2,5 milijarde kuna ukupno uložila u grad Vukovar. Pazite, 2,5 milijarde kuna. To je ogroman novac. Mi nekada kad smo povlačili kao županija 2 milijarde kuna, svi zajedno bili smo sretni i zadovoljni. Mm-hmm. Hrvatska vlada Andreja Plenkovića je u ovom mandatu 2,5 milijarde kuna uložila u Vukovar. To demantira sve priče Ivana Penave kako u Vukovar nije ništa uloženo. U konačnici, Vukovar je danas najveće gradilište, ne u ovoj županiji. Pa svi koji su bili u neko vrijeme poslije. Da se razumijemo, ja ponavljam, meni je to kao čovjeku koji je ovdje bio u Domovinskom ratu, koji je, poštujući i cijeneći žrtvu Vukovara, meni je to osobno drago. Ali onda to pada u vodu, ono što Ivan Penava govorio, da hrvatska vlada nije učinila ništa. Ili ona izjava da Vukovarci su dobili samo, ne znam... groblje i ploče čirilične i tako. Evo, zapravo čini mi se da je poslana vrlo ružna poruka, ali evo, dosta Ivanu Penavi, sigurno sam evo kako će to naši građani evo, znati, ocijeniti i procijeniti. Miroslav Škoro, spomenuli ste Domovinski pokret. Kako vi gledate na tu priču? Pa ja ću sad nešto reći ovako u javnosti što... Mene je to simpatično bilo kod Miroslava Škore uvijek. Ja poznam, mi se poznamo nas dvojica dugi niz godina, puno puta je svirao u Otoku. I on za sebe imao jednu jako lijepu uzrečicu. Ja sam tako loš pjevač, ali sam odličan zabavljač. Ja se bojim da od lošeg pjevača, to su njegove riječi, ponavljam, i dobrog zabavljača da nećemo dobiti dobrog političara. Miroslav Škoro je bio član Hrvatske demokratske zajednice, aktivan saborski zastupnik, kandidat Hrvatske demokratske zajednice za gradonačelnika Osijeka. Dakle, on je HDZ-ovac, ako to tako možemo reći, i nije pokazao u ono vrijeme da je čovjek kontinuiteta i da je u politici s namjerom kao niz nas drugih koji smo tu od početka do danas. Mislim da ono što on zagovara u javnosti je poštujući volju svih ljudi koji će odlučivati kom će dati glas, ali jedna nerazumljiva, jedna heterogena ekipa ljudi na njegovim listama, od recimo gospodina Zekanovića koji je izraziti desničar ili gospodina Hasanbegovića koji je izraziti desničar, i Lazara Grujića koji je član stranke umirovljenika koji vam je na prošlim izborima bio u izbornom stožeru Zorana Milanovića. Neobično da možete staviti za isti stol, ako je to politički desno orijentirana grupacija ljudi, neobično je da možete staviti za isti stol ljude koji su krajnji ljevičari, Lazar Grujić, mm-hmm. i naveo sam primjer Hasanbegovića i gospodina Zekanovića. Dakle, nešto tu ipak nije onako pošteno i iskreno kako se to javnosti nudi kroz ono što govori Miroslav Škoro i ljudi oko njega. I ja mislim da to naši ljudi prepoznaju. Da njegove izjave u zadnje vrijeme govore da to baš i nije tako. U konačnici, kao čovjek koji je dobio na predsjedničkim izborima tako veliku potporu, a dobio je, mi poštujemo. Prilično veliku potporu. Onda je trebao biti kandidat u Slavoniji. Po meni u svojoj četvrtoj izbornoj jedinici gdje je rođen, gdje je odrastao, gdje ga znaju ljudi, a ne biti kandidat u, ne znam, drugoj izbornoj jedinici.
staviš se uvijek na raspolaganje i nudiš se svojim ljudima. Ako te oni cijene, onda će te cijeniti drugi. Da, poprilično ta slika djeluje, ne znam, neuvjerljivo u posljednje vrijeme, da ne upotrijebim neki drugi izraz. Zapravo se stiče dojam kako različite stranke, pa između ostalog evo i Domovinski pokret kao nešto friško, novo na našoj političkoj sceni, zapravo nemaju jasne odrednice, nemaju jasan program. Jedno je napisati, ne znam, na 5, 10 ili ne znam koliko stranica svoj program pa to isprezentirati, a jedno je zapravo znati što činiti u teškim situacijama, u kriznim situacijama, a to moram i ovoga puta napomenuti, HDZ jako dobro zna. Koliko god se to sad činilo da sam na ovoj ili na onoj strani, ali zapravo vrlo je važno, evo, jučer u jednoj emisiji, jučer ili nebitno sad dan dva, jedan gledatelj je rekao da je on sada već u godinama kada ne želi ništa eksperimentirati, nego se želi osjećati sigurno. Ja mislim da je to jedna izvrsna poruka. Da, naš slogan je Sigurna Hrvatska, upravo, dakle, ovaj slučaj sa koronom, ova briga o gospodarstvu, dakle mi želimo sigurnu, stabilnu. Činjenica, mi smo još uvijek relativno mlada demokracija, ali mi Hrvati želimo stabilnu vlast, sigurnu vlast. Vlast koja je uspješno rješavala probleme Agrokora, koja je rješavala probleme Uljanika i niz drugih problema koji su došli ovoj vladi na neki način na dnevni red da ih mora rješavati. Uistinu nismo, to je moja procjena, većina naših sugrađana nije za nikakve eksperimente. Ponajmanje ovo, Davor Bernardić i ova grupacija ljudi, poštujući ljude i politička razmišljanja, Davor Bernardić ne ostavlja dojam ozbiljnog političara. Davor Bernardić, njegov životopis je prazan, nemate što pročitati, što je radio, čim se bavio, kakve rezultate ima, osim, ne znam, dobio 260.000 kuna za nekakvo školovanje na nekakav čudan način od nekakve firme i tako dalje. Dakle, Hrvatskoj danas treba sigurna, stabilna vlada, ozbiljni ljudi koji će voditi, po meni to neupitno, Andrej Plenković, ili ako hoćete, evo ponovo da se vratim na Zdravka Marića, našeg nositelja liste. Zdravko Marić je jedan od najpopularnijih, po meni najpopularniji i najbolji hrvatski ministar, čovjek koji je uistinu pokazao da se itekako zna nositi sa problemom upravljanja državnim financijama. To tako nije bilo prije. Zdravko je bez imalo konkurencije, ako govorimo o Andreju Plenkoviću kao po najboljem premijeru Hrvatske, Zdravko Marić je po mojoj procjeni zasigurno najbolji ministar financija kojeg smo mi imali do sada. To je pokazao svojim ovim radom. Takav čovjek i kao potpredsjednik vlade i kao čovjek koji ovdje, koji potiče iz Broda, koji razumije nas, Slavonce, naše probleme, naš čovjek tamo, to je naš, po meni, plus da imamo taj kontinuitet ponovo o kojem govorimo, odnosno da imamo one ljude koji su pokazali i dokazali, a ne da građani danas kroz izbore idu u nekakve eksperimente pa nisu sigurni što će se dogoditi. Miroslav Škoro je na prošlim izborima u drugom krugu napravio jedan potez koji je dio desno orijentiranog biračkog tijela, to je 110.000 glasova, bacio u vjetar. On se danas ne može oprati od činjenice da je on pomogao da Zoran Milanović dođe na Pantovčak. A o Zoranu Milanoviću pričati javnost ne percipira ili ne prati dovoljno ili nije zapazila dovoljno jedan iznimno opasan potez koji je Zoran Milanović napravio, a to je uklanjanje biste predsjednika Tuđmana, utemeljitelja Hrvatske države, uklanjanje biste Stjepana Radića i biste dr. Ante Starčevića. To je nekako prošlo ispod radara da se nije ni primijetilo što je on učinio. Tek kasnije je on pokazao, po meni to pravo lice, onim činom u Okučanima koji je za svaku osudu. Nitko od nas, ja kao hrvatski branitelj, nemam pravo tako se ponašati, a najmanje on koji nije bio hrvatski branitelj. Dakle, mi koji jesmo ili nismo bili hrvatski branitelji, a danas smo lokalni ili državni dužnosnici, imamo obvezu poštivati ljude koji su stvorili ovu hrvatsku državu. Ja ću spomenuti slučaj Marija Rehora, kojeg sam spomenuo danas, mladog čovjeka koji je sa 16,5 godina doslovno kao srednjoškolac
pobjegao od kuće svojim roditeljima, došao kao branitelj HOS-a na područje Komletinaca. Nažalost, u jednom danu, kad je došao taj isti dan, je u jednoj akciji u Nijemcima poginio. Da netko osporava danas njegovu žrtvu, mladić je imao 16,5 godina, to je bilo dijete. Da netko osporava njegov čin dolaska ovdje i da netko ne dođe ili da napusti Okučane, mislim da je to nedopustivo. I da... Zato ja vjerujem da Hrvati i Hrvatice, naši sugrađani, da će jako dobro procijeniti upravo ovo što vi govorite, sigurnu Hrvatsku imati sutra. Ne imati tu neizvjesnost, imati ponovo eksperiment. Upravo to. Ja ću biti slobodan, pa tako reći, eksperiment kakav imamo na Pantovčaku. Pa da, evo, bili svjesni ili nesvjesni, kako god smo bili odabrali u toj izbornoj noći, ali doveli smo Zorana Milanovića, ali vrlo brzo se pokazalo zapravo nešto više o karakteru Zorana Milanovića. S obzirom da imamo još svega nekoliko minuta, ja ne mogu odoljeti i ne pitati vas jedno pitanje koje mene jako ljuti, ja vjerujem, i puno naših gledatelja. Zašto mnogi govore ili stavljaju znak jednakosti između HDZ-a i SDP-a? Čemu ta nekakva nesuvisla mantra? Zašto tome? Mnogi kažu glas za HDZ je glas za SDP. Što vi mislite o tome? Može li to dvoje ikad ikako u isti koš? Pa trebalo bi se vratiti malo unazad, odnosno u vrijeme stvaranja Hrvatske države. Hrvatska demokratska zajednica na čelu sa predsjednikom Tuđmanom bila ta koja je predvodila hrvatski narod u stvaranju Hrvatske države, ne SDP. SDP, ovaj SDP je nasljednik te politike. Taj SDP je na čelu sa pokojnim Ivicom Račanom dopustio da teritorijalna obrana uzme nam oružje. Taj SDP, kada se donosila odluka o samostalnosti Hrvatske države u INA-inoj zgradi, taj SDP je napustio tu sjednicu. Dakle, nije glasovao o samostalnoj Hrvatskoj državi. Danas, ko želi staviti u znak jednakosti nas koji smo predvodili stvaranje Hrvatske države, i HDZ i SDP, to je nedopustivo, to je neprihvatljivo. Naprosto ove činjenice koje sam sad iznio demantiraju sve ovo. Hrvatska demokratska zajednica nije idealna stranka. Nismo mi idealni ljudi, ali mi smo u onom periodu stvaranja Hrvatske države bili ti koji smo predvodili. Nije tada bilo nikakvog domovinskog pokreta. Bio je pokret Hrvatska demokratska zajednica koji je predvodio Franjo Tuđman. Zahvaljujući njegovoj politici, politici uključivosti, politici pomirbe koja je onda deklarirana i prihvaćena u hrvatskom narodu, na tim temeljima je stvorena Hrvatska država. To SDP nije zagovarao ni onda ni danas. I danas SDP, i politika SDP-a i Davora Bernardića i pogotovo Zorana Milanovića je politika podjela na mi i oni, na lijeve i desne. Politika Andreja Plenkovića i Hrvatske demokratske zajednice je politika zajedništva, politika uključivosti za sve one koji žele dobro Hrvatskoj državi, hrvatskom narodu. Otvorili smo ovdje niz tema, ali vjerujem da ćemo imati prilike još razgovarati u narednim danima upravo s vama, gospodine Šarića, s obzirom da me iz režije govore da imamo još minutu i pol do kraja naše današnje demokracije. Evo, tu minuticu ću prepustiti vama za obraćanje našim biračima, pa izvolite. Evo, hvala lijepa poštovane biračice i birači iz 5. izborne jedinice. Ukoliko ste danas iz ovog razgovora kojeg smo vodili, uvažena gospođa Markić i ja, prepoznali vrijednosti koje ja zagovaram, bit ću slobodan vas zamoliti i pozvati vas da 5. srpnja zaokružite na listi Hrvatske demokratske zajednice broj 11, ime Josip Šarić. Vjerujem da ono što sam ja radio sve ove godine, da ću znat pretočiti u osnaživanje i jačanje općina i gradova kao temelj razvoja i očuvanja Hrvatske, sigurne Hrvatske na području ne samo Vukovarsko-srijemske, već Brodsko-posavske i Požeško-slavonske županije. Biću zahvalan na svakom glasu i ostaću onakav kakav sam bio sve ove godine. Hvala vam lijepo, gospodine Šarić. Kao što sam rekla, bit će prilike, ja sam sigurna, evo, ima još niz tema.
Moramo priznati kako još puno toga moramo pojasniti, čini se, našim gledateljima, našim biračima sutra, kako ponovno, evo, se ne bi dogodio nekakav čudnovati scenarij. Želimo odabrati sigurnu Hrvatsku, a vama hvala lijepa. Vama, poštovani gledatelji, hvala što ste evo i danas bili zajedno s nama. Žao mi je evo što se možda više nismo mogli uključiti telefonski kroz našu emisiju. Sigurno sam kako razumijete, a i bilo je hvale vrijedno evo ponešto čuti upravo ovako izravno. Nemamo svaki dan priliku razgovarati sa političarima, upravo s onim ljudima koji iza sebe imaju toliki dugi niz godina i znaju zapravo ono što rade i pogotovo ono što govore. To su ljudi koji imaju program. Dragi moji, vidimo se sutra ponovno.